Osijek je ovoga vikenda bio domaćin 23. Osječkog proljetnog sajma, sajma poljoprivrede i prehrane. Sajam je okupio brojne poljoprivrednike, obrtnike i institucije s područja cijele Hrvatske, ali i iz inozemstva. Nastupi poduzetnika i obrtnika na domaćim, regionalnim, a posebno međunarodnim sajmovima odlična su prilika za poslovno povezivanje potencijalnim partnerima i financijskim institucijama. Sajmovi su isto tako i mogućnost za prezentaciju novih proizvoda i usluga te usporedbu sa konkurencijom. Mjesto je to izravnog susreta ponude i potražnje, neposrednih kontakata, spoznaja vlastitih mogućnosti i kvalitete te mjesto ideja o novim proizvodima. 180 izlagača tijekom 3 dana predstavilo je svoje proizvode. To je na nivou prošle godine. Mi kao organizatori smo zadovoljni jer kao što znate obično ne prati prihodovna strana taj nivo zbog ove deflacije koja je trenutno izuzetno jaka u našem okruženju i društvu. To su sadržaji koji su vezani za poljoprivredu, to je mehanizacija, znači sjeme, zaštitna sredstva i proizvodi obrtnika. Normalno nisam navela još i do finalnog proizvoda u poljoprivredi. Sajam nudi i niz popratnih sadržaja poput radionica i stručnih predavanja. I ove godine organizatori su upozorili na tehničke probleme koji su u novim prostorima. Pričamo dugo godina o tom problemu. Ja vjerujem u neko dogledno vrijeme da će biti riješen baš zbog ovih vremenskih prilika na koje mi ne možemo utjecati. No ni vremenske prilike nisu utjecale na broj posjetitelja kojih ni ove godine nije nedostajalo. Poljoprivreda je ponovno istaknuta kao strateško područje. Iz tog razloga ovakav način promocije i sklapanja poslovnih kontakta podržava i Hrvatska gospodarska komora. Mi smo ove godine sufinancirali 31 tvrtku i to su uglavnom male i srednje firme kojima je ovo jedini način promocije svojih proizvoda i svoje tvrtke. U sklopu programa Osječkog proljetnog sajma održava se i 17. obrtnički sajam. Mene posebno veseli da sam ovdje u Osijeku na ovom sajmu koji pokazuje da jedino suradnja između politike i gospodarstva može zadržati ovakve manifestacije, može pomoći svima onima koji imaju proizvod da ga pokažu, da izađu pred sud javnosti, da pokušaju pronaći nove partnere i da zajedno s njima grade bolju budućnost. Istovremeno je upućen i apel vlade na poticanje razvoja obrtništva i poljoprivrede koja je nužna za razvoj cjelokupnog gospodarstva u Slavoniji, ali i cijeloj Hrvatskoj. Pogotovo to spominjem sada jer smo pred praktički završetkom izrade proračuna Republike Hrvatske za ovu aktualnu 2016. godinu i gdje možemo s ove razine uputiti naše želje da se ne smanjuju sredstva, da se ne režu i onako mala sredstva u području poljoprivrede, da se stane u zaštitu obrtništva, odnosno obrtnika, jer bojim se ako se to ne dogodi sada već na ovom proračunu, ako ne krenemo jednim drugim putem, bojim se da će svake godine, sajam će živjeti, ali bojim se da će sve manje izlagača biti na njemu. Stoga jedan apel s ove razine da to ne bude tako jer vidimo u kojim se problemima nalaze naši poljoprivrednici, poljoprivredni proizvođači. Ja vjerujem da će nova vlada koja je počela već raditi krenuti upravo u tom smjeru. Da se neće dogoditi da Slavonija ponovo ostane zapostavljena, da sve one silne strategije o kojima je govorio moj prethodnik konačno se počnu provoditi, da ne ostanu mrtvo slovo na papiru, kao što to obično biva kod nas. I s ove strane, znači nas poduzetnika, ja mogu u ime obrtnika govoriti o tome da ćemo mi pomoći. Da bismo to mogli, onda nam treba maknuti barijere u poslovanju, sve ono što nam smeta da bismo mogli normalno početi raditi svoj dio posla. Da se ne bavimo administratiranjem, nego da radimo ono što najbolje znamo, nove proizvode, nove usluge i da otvaramo nova radna mjesta i da stvaramo bolji standard. Vrijeme je, ističu, da se spriječi masovno iseljavanje mladih iz zemlje. Svi oni koji su prvi puta, želja nam je da tu tradiciju i nastave, pogotovo sve ono što je vezano za mlade, želja je da upravo ovdje ostanemo u našem Osijeku, u našoj Slavoniji, Baranji i u našoj Republici Hrvatskoj. Pritom je nužno, ističu stručnjaci, mijenjati obrazovni sustav. Hitno je potrebno promijeniti sustav obrazovanja, treba skinuti stigmu sa obrtničkih zanimanja, treba svima jasno dati do znanja
da su vještine ono što treba biti priznato, radi li se o vrhunskom liječniku ili se radi o vrhunskom obrtniku. U ministarstvu nastojimo i nastojat ćemo potaknuti afirmativan odnos prema poduzetništvu, pa su svi programi i mjere Vlade Republike Hrvatske usmjerene ka jačanju konkurentnosti poduzetnika, njihovim uključivanjem u nove tehnologije i poslovne procese, zatim cjeloživotnim obrazovanju poduzetnika radi osuvremenjivanja stručnih poduzetničkih kompetencija na domaćem i inozemnom tržištu, uklanjanju administrativnih prepreka, razvoju poduzetničke klime koja i među inim obuhvaća umreživanje regionalnih agencija, razvoju poduzetničkih zona te poticanju inovacija kao i senzibilizaciji građana o značenju i mogućnostima poduzetništva, a sve u svrhu stvaranja novih generacija poduzetnika. No uz sve navedene teškoće na koje poljoprivrednici i obrtnici nailaze u svojemu radu, ovakva događanja nužna su za unapređenje i širenje poslovanja. Slažu se s tim i brojni izlagači. Naša trgovina nije samo trženje ovdje i prodavanje, nego tu dolazi i indirektnog posla nakon sajma, što se normalno osjeti na svemu, svim parametrima. Ponovo se vraća drvenarija, ljudi izbacuju plastiku, jer tržište plastikom već sad prezasićeno, čak i ovi cekeri od rogoza, od komušine, oni se ponovo vraćaju, tako da evo, zadovoljni smo. Sajmovi nam uvelike pomažu da ostvarimo nove kontakte, jer ovo su sajmovi gdje ljudi, poljoprivrednici dolaze vidjeti neke nove proizvode, neku novu mehanizaciju koja se može vidjeti tamo vani na vanjskom izložbenom prostoru, a isto tako uđu unutra i onda eto zateknu ovdje nas i mi se nađemo nekad igrom slučaja sa njima u razgovoru i ostvarimo poslovne kontakte. Mogu reći da uvijek postižemo dobre rezultate, i mi i gospoda sa medom, i vrlo rado volimo kada nam se ljudi vraćaju uvijek zadovoljni sa proizvodima koje su kupili. Jedan od izlagača na Osječkom sajmu već 4. godinu zaredom je i Regionalni centar za biotehnološka istraživanja i razvoj Brodsko-posavske županije. Zaista ovi sajmovi za nas su izvrsna prilika predstaviti svoj rad, dakle djelatnosti koje imamo u našem centru i ne samo dakle predstaviti se publici, već i poljoprivrednicima, skupini, dakle u našem društvu zbog kojih smo mi i osnovani. Dakle, centar je osnovan radi unapređenja poljoprivredne proizvodnje, a unapređenjem poljoprivredne proizvodnje ostvarit će se i gospodarski rast u sektoru poljoprivrede, a sve to doprinijet će kvaliteti života. Danas na Osječkom sajmu predstavljamo se sa paulovnjem, dakle prikazali smo proces proizvodnje paulovnje u našem in vitro laboratoriju. Donijeli smo ovdje promotivne materijale vezano za druge kulture koje mi radimo. Imamo evo i predstavljamo zapravo analizu tla, jer otvaramo i laboratorij za analizu tla, imamo analizu kukuruza u zrnu i kukuruza u silaži na aflatoksine. To je isto jedan aktualan problem, dakle u poljoprivredi. A pravi sajam ne bi bio bez sajamskih cijena. Uvijek su sajamske cijene ovdje u ponudi. Svaki sajam je sajamska cijena, to je u prijevodu naša veleprodajna. Ovakve cijene privlače i posjetitelje. Unatoč teškoćama i križnim vremenima slažu se svi ide na bolje. Potrebno je samo zasukati rukave i uhvatiti se posla. Jedino tako moguće je ukloniti sve barijere, stvoriti nove proizvode te novom kvalificiranom radnom snagom povećati konkurentnost na tržištu.